Bog svima, evo ga, napravio bi jedan video o tome kako, zapravo kako djeci animirati djecu da uče programiranje ili nešto tako. Našao sam, evo ga, čitao sam stari book iz, koji je to mjesec? Pa zapravo od rujna 2016. Nije toliko star. I njihove preporuke to jest kako učiti, ne? Kako djecu animirati. Pa evo ga, ne znam, nisam pronašao niti jedan video na temu toga, pa evo ga da bar bude na internetu ako netko traži. Evo, dragi roditelji, ako tražite nešto, u ovom videu ću vam na brzinu predstaviti, pokazati što preporučuju bageri, dečki iz bagera. Pa evo ga, da krenemo od početka, evo ga, tu su dakle aplikacija za iPhone, za iOS, za Apple-ove uređaje. Evo ja nemam iOS, nisam pogledao, ali uglavnom o čemu se radi. Ali vjerojatno je super. Pogledajte video, ako imate iOS, vjerojatno će vam se svidjeti. Dakle, isto je nešto poput skreće. Dobro, ok, to je iPhone. Dalje imamo, znači ova stranica se zove Hopskoč, sva imena će biti dolje u opisu, a i na web stranici koju ću staviti. Dalje onda imamo Cargobot, opet je za iPhone, evo ga, pa vjerojatno isto nešto poput blokova, se stavlja i to je to. Idemo dalje, Tinker, ovo mi se čini jako dobro, no jedina mana koju sam vidio da je da se plaća, nije nešto. I najvjerojatnije ću isprobati, ne znam, najvjerojatnije hoću. Onda Scratch, za koji ste možda čuli. Dakle, to je totalno besplatno. Radi se o tome. Dakle, totalno je besplatno i to ćemo probati 100%. Imamo i Scratch za tablete ili mobitele, smartfone. To ćemo morati skinuti. StudioCode.org, evo ga, ja imam 2 cure i ono što ću probati, a piše i u bagu, probati Frozen. Čovječe, čini mi se da će ovo biti ipak najprvija stvar, kako bi neki rekli. Evo. Frozen, da. Second, temperate, first grade. I was in 8th grade when I learned to program. I got my first computer when I was in 6th grade. Da. Evo ga, dakle, to je Code.org. Isto je nešto, isto blokove stavljamo i tako. Znači, šteta što nema na hrvatskom, evo ga, šta da kažem. Čovječe, već vidim. Ovo je već za malo naprednije, kaže, tu se sve radi tu se samo bez kodova je i dakle to je to u biti. U biti je to ima tu još nekakve kod klub Croacija, nisam baš provjerio, ali to još je prerano za moju djecu. Dakle, ono što ću isprobati ja jest Code.org, Scratch na mobitelu, Scratch na ovome i
Evo, nadam se da vam je barem malo koristilo i da znate barem otkuda početi tražiti, gdje početi, kako ih animirati. Vjerojatno će s vremenom biti još više toga, načina kako animirati malo, zapravo djecu od najranije dobi, jer iskreno Hrvati, Srbi, Bosanci, Crnogorci, svi ex-EU državljani, da li ćemo ostati, da li će naša djeca biti radnici samo za jeftine poslove ili ne, uvelike ovisi u biti o nama, a ne samo o političarima, ne? Dakle, počnimo s onim mijenjati kaj možemo. Prvo primijenimo sebe, evo ga. Ja već na velikoma učim i osjećam napredak, a i djeca su ono na što moramo obratiti pozornost, zapravo ne smijemo ih zaboraviti. Pozdrav, hvala, like, subscribe, to je to.